a Hrvatsko kulturno društvo Napredak iz Doboja bio je organizator božićnog koncerta koji je održan nedavno pred dobojskom publikom u Centru za kulturu i obrazovanje. Publika u Doboju mogla je da uživa uz bogat kulturno-umjetnički program na božićnom koncertu u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak, na kom su nastupili ženski pjevački zbor Napredak Usora iz Tešnje, tamburaški zbor Zora iz Slavonskog Broda, kulturno-umjetničko društvo Izvori Žabljaka, plesači iz plesnog studija Stage, kao i Terezija Ćosić. Hrvatsko društvo Napredak ima 65 podružnica širom Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske i 8 europskih zemalja. Jedna od naših podružnica je dakle i podružnica Napretka u Doboju, koja je prije 2 godine obnovila svoj rad i evo već taj plodotni rad donosi svoje rezultate. Nama je izuzetno drago da večeras mogu nazočiti ovom koncertu, božićnom koncertu u gradu Doboju. Ja prije svega čestitao svima, dakle, predstojeće božićne blagdane, predstojeću novu godinu i pravoslavni Božić, i poželio svim ljudima, dakle, da pokušamo se razumjeti jedne druge prije svega, da pokušamo živjeti jedni drugi sa drugima i da na ove blagdansko vrijeme iskoristimo kako smo pomirili svim svojim strahovima koje imamo unutar sebe. Ovo puno znači. Znači, općenito mjesec prosinac, to je vrijeme božićnih blagdana, kada se ljudi okupljaju, druže i dijele one najbolje uspomene, ono najbolje što imaju u sebi, a znači to je mir, ljubav, blagoslov i sve ono dobro što je u čovjeku. Tako da danas, večeras i ovaj božićni koncert u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak Božića Doboj, doista vidim u tome duhu širenja jedne dobre atmosfere, jedne blagdanske atmosfere. Katolici u Bosni i Hercegovini imaju raznovrsnu tradiciju, pa se obilježavanje Božića razlikuje od mjesta do mjesta. Božić dočekujemo uglavnom u krugu obitelji ili porodice, razumijemo se, prvu večer ide ono badnja večera, zajedno smo svi na okupu. U ponoć se ide na misu ponoćku, po povratku sa mise priprema, već je pripremljeno sve običaje da se kad se vrati sa mise sjedne, sad ne mogu to reći ni ručak ni večera, uglavnom da se sjedne ponovo za trpezu. Sutradan, ko može stići ponovo ide na misu, ko ne može ostane u kući da dočeka goste, prijatelje, rodbinu, ne znam, sve koga pozovemo da nam dođe taj dan. Najvažnije od svega za svakog vjernika je poruka i značenje Božića. Pa Božić znači radost, veselje i eto, Bog je došao među nas da nam da svoju snagu, ovaj mir koji nam baš treba ovih dana. Eto, za ovo baš trebamo se moliti da nam dadne mir i da budemo zadovoljni za ovim što imamo. Eto, da ne trčimo previše za materijalizmom. Eto, to da se malo više otkrećemo jedni drugima. Zajednica Hrvata u gradu Doboju broji oko 1000 i vjerski praznici za njih predstavljaju radosnu tačku okupljanja.